Sada će nam se predstaviti mješovita klapa Sveti Nikola Metković. Muška klapa Sveti Nikola iz Metkovića osnovana je 2009. godine. Nastupali su na brojnim festivalima u domovini i inozemstvu. Poljskoj, Slovačkoj, Francuskoj, Makedoniji, Crnoj Gori te Bosni i Hercegovini. Od 2017. godine klapa nastupa u mješovitom sastavu, te na festivalu klapa Dubrovačko-neretvanske županije u Blatu na Korčuli osvojila je zlatnu plaketu. Na festivalu klapske pjesme u Posušju 2017. godine osvojili su drugo mjesto, te na brojnim drugim festivalima osvajaju prestižne nagrade i plakete. Večeras će nam se ovdje u Stocu predstaviti dvije skladbe. Neretva je Sveto blago i Projdem kroz pasike. Oči pičica, pivaju Isusa.